29. grujna, nedjelja. Ako i nisam bila sigurna u razlozima pisanja ovog dnevnika, povod mu je danas postao okrutno jasan. Jučer je ubijena 13-godišnja djevojčica Ivana Mudić, sjenica Ivana Meštrovića. Stanovala je u zgradi na 5. katu, nedaleko od škole. Oglašena je uzbuna i svi su stanari sišli u podrum, ali ona nije. Ni njezini roditelji. Samo oni nisu sišli u podrum. Nekoliko minuta kasnije, jedna je granata pogodila njihovu zgradu. Stranu na kojoj su oni stanovali. Njihov stan. Sobu u kojoj su se nalazili. Ivana je usmrćena granatom. Roditelji su teško ozlijeđeni. Idućeg dana ni na sprovode nisu mogli otići. Ispratio je njezin razred. 6B. O tom tragičnom događaju pisao je Glas Slavonije. Prepisat ću rečenice koje netko umjesto Ivana izgovorio. Ali jao, lagali su nam, iznevjerili nas. Umjesto cvijećem, zasuli su naše djetinjstvo granatama. Mene, bezbrižnu djevojčicu, koja im je vjerovala. Toliko vjerovala da se pred hicima ni sklanjati nisam htjela. Jer, kako bi čika Bora gađao mene? Djevojčicu iz 6B, koja je nosila cvijeće u njegovu vojaru. Rukovala se i ljubila s njim. 1. listopada, utorak. Jučer nisam mogla napisati ni reka. Pokolebala sam. Razmišljam o dragom Bogu kojemu se mogu. Učili smo na satima vjeronauka. Da je on sve moguće. Da je ljubav. Ne pitam ga zašto je dopustio da umre mala Ivana Vuč. Jer on sigurno ima pametnijeg posla na odgovarati na pitanje jedne djevojčice. Aj, kad bi mi odgovorio, vjerojatno ne bi shvatila objašnjenja. Bog je digao ruke od nas, kaže moja mama. Ali ja je ne vjerujem. Ipak, Ivana više ne. U novinama je pisalo o tom. Zar je moguće da ona više nikada neće ići u školu, igrati se na ulici, ići u